naše dionice je grad, tako da nema nikakvih spekulacija da smo došli u klub, uzeli klub i prodali nekom drugom. Grad će dobiti u slučaju da ne može. Ja ne vjerujem, ja mislim da ćemo moći i bolje nego što možemo danas. Da, ostaje tri godine. Oni koji gledaju Sumića, klub ostaje Riječani. Vi ste Riječani. Definitivno, grad je tu, 30%, ili tako? Tako je. 30%, znači nema tu nikakvih straha. To je, po meni nema nikakvih straha i nema onih priča da će se mijenja boje kluba, boje ima. Ako ja promijenim boje kluba, onda ne znam. Da. To ne bi nikad dozvolio. Zbog boje kluba si se vratio. Tako je, da ne znam, ne vidim razloga zašto mijenjati ime Rijeke ili boje kluba. Boje to kluba. Su priče za, ne znam, neozbiljne. Stadion, uređenje stadiona, pričali ste nedavno da smo sjedili. Možda i neki viseći tereni gore, nešto, iznad parkinga. Ne, pa, dvije su stvari. Prva stvar, mi smo rekli da hoćemo ulagati u omladinsku akademiju. Akademija da se ulaže mora imati teren. Danas stadion na Kantridi ima šta ima i to je maksimum kapacitet, ako nije i preko maksimum. Da. Kad budemo stabilizirali klub i kad budemo vidjeli, kad budemo imali stručne ljude koji će voditi određene funkcije u klubu, dogovorit ćemo se s gradom da vidimo da li je u koristi svega toga, da možda se investira u neke bolje terene sa smještajom, sa hranom, za te mlade igrače i ja se nadam da je jako jednostavno. I može se napraviti na Kantridi, a može se napraviti negdje drugdje taj dio stadiona ili tih novih igrališta. Što se tiče glavnog stadiona, svi znamo da glavni stadion je napravljen pred puno godina. 100 godina, to? Pred 100 godina. I vjerovatno ćemo trebati facelifting. Ne govorim to danas, ni sutra, ni preksutra, ali ako Rijeka bude išla i šta će ići, ja vjerujem, u Europu, ne znam za koje vrijeme, 2, 3 godine, 4, nije bitno, vjerovatno će nam trebati napraviti facelifting na stadionu. Kako će to biti, sve u dogovoru sa gradom. Dobro, navijači normalno očekuje da se što prije napadne Hajduk i Dinamo, ne? Možemo reći da ćemo iduće godine krenuti u malu ofanzivu prema vrhu gore, ne prema Hajduku Dinamo. Pa ja bi isto volio da pobijedimo i Hajduk i Dinamo. Ne zadovoljavate se podsjećošću. Ma ne, definitivno ne, ali ništa ne dolazi preko noći, kao što smo rekli. Ne zaboravite da Hajduk i Dinamo imaju jako puno veći budžet nego što ga mi imamo. Ali sa stabilizacijom kluba i kad Trust Fund vidi da smo ozbiljni, ja vjerujem možda će doći možda malo više novaca. Znači imate dobru kartu. Znači organizacija prije svega. Znači, organizacija prije svega, da znak jeste svako počeli, znak. Jeste počeli stavimo čišćenje, to do kancelarija? Ne, nismo počeli čišćenje, ali smo počeli razmišljati kako klub treba organizirati. To intenzivno radim sa, u suradnji sa Komenom i danas smo bili cijeli dan, možda išao 10 sati, već i grlo me boli koliko smo pričali. Što nemojte obitelj, pametni posao. Nemojte, žena će se ljutiti, ovako se već ljudi, nisam ih vidio već 3 dana. Evo poziv još jedan. Molim. Halo. Da, izvolite. Dobro večer. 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 Lijepi pozdrav vama, gospodin Veti, i gospodinu Damiru Miškoviću. I vrlo smo sretni da naš orijentaš bude glavni dioničar Rijeke. Jer inače je gospodin Damir igrao nogomet, mali nogomet u mnogim našim onim ekipama Svojaka i Sakribeje. I bio je jedna dobra naša ova poluga i bili smo uvijek sigurni da ćemo doći barem drugo kolo u malom nogometu. Hvala. Inače, bivši direktor Orijenta, magistar Prava Žmikić, ako je nešto lijepo ovo gradu što se dogodilo, to je da taj naš bivši golman Orijenta preuzme sve ingerencije u pogledu prosperiteta naše riječi u nogometu. Imate pitanje? Mislim da je on zaista Robin Hood, ali pošto sam ja bio Robin Hood, ne bih želio da on neke negativne stvari što sam ja preživio, ali ako je to žrtva za prosperitet naše nogometa, neka on uči na mojim greškama, a neka to ne bude njemu brana da sa puno entuzijazma i poslovnosti krene u nove uspjehe. Odličiće, imate pitanje kako? Odličiće, imate pitanje. Imate pitanje. Prvo, ja sam magistar prava, nisam odvjetnik, ja nisam... Ispričavam se, imate pitanje, magistar. Ovo je bilo u pretvorbi našeg društvenog kapitala, ja sam ipak jedan pošten pravnik,
ali ako je nešto ponavljam lijepo, to je kad naš domaći čovjek uspije i kada dio svoje ljubavi i svog poslovnog iskustva. Gospodine Rogenica, hvala na pozivu, dat ćemo i drugima priliku. Hvala. Hvala lijepa. Hvala. Magistar Žmihić, da ponavljam, tako? Da. Znaš, gdje smo stali, malo me izbunio se s tim orijentom. Orijentaši su danas sretni jer misle da je konačno i orijent. Živio sam do 17. godine na Vojaku i na Trsatu i na Krimej, tako da baš mi je drago što se ljudi sete svega toga. Da, možemo napraviti to. Imam poziv još ja. Izvolite. Večer. Ovako, samo jedan veliki pozdrav svima i svu sreću da se Rijeka stabilizira. Jedno lagano pitanje, da li možda već u vidu imaju nekakve igrače koji bi mogli pojačati Rijeku i niš, eto. Ime prezime? Ronald Orešković. Orešković, dobro. Ne, nemamo još, nema, tek smo, niti imamo u vidu i kažem, ima 3 mjeseca, imat ćemo 3 mjeseca velikog posla da vidimo šta imamo mi i šta se može dopeljati. Ne, nemamo još ništa u vidu. Idemo, ulazimo u završne minute, u sudarskom vremenu, ja EPP prije nagradne igre.